Dobar dan, dragi gledatelji, dobro jutro. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Produženi vikend. Za danas smo vam pripremili nekoliko tema koje baš i pašu uz Produženi vikend. Naime, Vatrogasna zajednica Osječko-baranjske županije pozvala je ovih dana sve potencijalne kandidate koji se žele prijaviti za prekvalifikaciju za vatrogasca ili vatrogasnog tehničara. Prekvalifikacija, odnosno prijave, su u tijeku, pa ćemo o toj temi u nastavku, ali i podrobnije općenito o vatrogastvu. Nešto kasnije u emisiji moći ćete čuti i ima li Hrvatska dovoljno maski za prodati obzirom na trenutnu situaciju obveze nošenja maski u zatvorenom prostoru, a kako su osječki vrtići udružili snage i napravili komarnike, također ćete čuti u nastavku emisije. A na samom početku na telefonu nas čeka naša prva gošća, policijska službenica za odnose s javnošću Policijske uprave Osječko-baranjske, Marija Zidić. Čujemo li se? Halo, dobro jutro, dobar dan vama i vašim gledateljima. Dobro jutro, dobro nam došli. Vi ćete nam, kao i obično, reći kako je stanje bilo na cestama proteklog vikenda, odnosno kakve su nam brojke, odnosno redovna statistika. Tijekom vikenda od 17. do 19. srpnja na području Policijske uprave Osječko-baranjske policija je provela pojačane mjere nadzora prometa, koje su usmjerene prema vozačima vozila uzročnika prometnih nesreća, a koji su počinili grupu prekršaja koju nazivamo 4 ubojice u prometu, a odnose se na brzinu, alkohol, pojas i nepropisno korištenje mobitela, kao i ostalih najtežih prometnih nesreća. U prometu je evidentirano 40 vozača osobnih automobila koji su imali nedozvoljenu prisutnost alkohola u krvi. Također, u navedenom periodu, osim alkohola, evidentirano je još 273 prekršaja, od čega 128 prekoračenja brzine kretanja vozila, 28 nekorištenja sigurnosnog pojasa, 9 nepropisno korištenja mobitela za vrijeme upravljanja vozilom, 4 upravljanja prije stjecanja prava na upravljanje, 1 upravljanje pod zabranom upravljanja i 60 ostalih prekršaja. Najveća koncentracija alkohola koju smo evidentirali iznosila je 2,28 grama po kilogramu, a najveća izmjerena nedopuštena brzina kretanja vozila iznosila je 121 km na sat. Najveća prisutnost alkohola utvrđena je u subotu 18. srpnja u 22 sata u Ernestinovu, kada je u nadzoru prometa zaustavljen 51-godišnji hrvatski državljanin koji upravlja osobnim vozilom, te mu je utvrđena prisutnost alkohola u krvi od 2,28 promila. Vozač osobnog automobila je uhićen, a za počinjeni prekršaj predviđena je maksimalna novčana kazna u iznosu do 20.000 kuna ili kazna zatvora do 60 dana, zaštitna mjera zabrana upravljanja motornim vozilom B kategorije u trajanju do 12 mjeseci i 6 prekršajnih negativnih bodova. Također imamo i u petak jedan crni događaj 17. srpnja oko 22 sata između mjesta Nard i Valpovo. Dogodila se prometna nesreća u kojoj je, nažalost, smrtno stradao pješak 28-godišnji hrvatski državljanin. Do prometne nesreće došlo je na način kada se 27-godišnji hrvatski državljanin, vozač osobnog automobila osječkih registarskih oznaka, kretao desnim trakom iz smjera Nard prema Valpovu. U blizini mjesta Nard vozač osobnog automobila nije prilagodio brzinu kretanja uvjetima vidljivosti i preglednosti na cesti, te je prednjim dijelom udario u bicikl i pješaka koji se nepropisno kretao cestom. A pješak je prevezen u KBC Osijek gdje je preminio, nažalost, sljedećeg dana od zadobivenih ozljeda. Evo, pješaci su zasigurno jedni od najugroženijih skupina sudionika u prometu, ali i za njih, za sve nas, postoje ta neka zlatna pravila kako se sigurno ponašati kao pješak u prometu. Tako je, postoje zlatna pravila za sigurno kretanje pješaka u prometu. Dakle, odnosi se, ako idete pješice, hodajte nogostupom ili drugom površinom koja je za to određena. Kolnik koristite samo u iznimnim slučajevima, te ako koristite, hodajte što bliže rubu kolnika. Kada se kolnikom krećete u skupini, uvijek hodajte jedan iza drugoga. Organizirana kolona pješaka mora se kretati uz desni rub kolnika u smjeru kretanja.
Ako se kao pješak krećete kolnikom na javnoj cesti izvan naselja, hodajte uz lijevi rub kolnika u smjeru kretanja. Noću u uvjetima smanjene vidljivosti nosite svjetliju odjeću ili odjeću koja na sebi ima reflektirajuće tvari. Kao pješak svoje ponašanje trebate prilagoditi prometnim uvjetima i ne činite ništa što nije u skladu s prometnim propisima. Za prijelaz preko kolnika trebamo koristiti obilježeni pješački prijelaz ili pothodnike za pješake. Ako na cesti ne postoji obilježeni pješački prijelaz ili je udaljen više od 50 metara u naselju ili 100 metara izvan naselja, a cestu morate prijeći, onda obratite pozornost na promet vozila, a naročito na njihovu udaljenost i brzinu. Ne stupajte na kolnik ako se njime kreću vozila i ne ometajte svojim postupcima njihovo kretanje. Imajte na umu da nepoštivanje prometnih propisa ne ugrožavate samo sebe, već i sve druge sudionike u prometu. Tako je, trebamo se paziti i pješaci, ali i vozači trebaju biti oprezni. Hvala vam puno na gostovanju u emisiji. Hvala vama, doviđenja. Doviđenja. Kao što sam rekla i u samom uvodnom dijelu emisije, Vatrogasna zajednica Osječko-baranjske županije ovih je dana pozvala sve potencijalne kandidate koji se žele prijaviti za prekvalifikaciju za vatrogasca ili vatrogasnog tehničara. Inače, Vatrogasna zajednica Osječko-baranjske županije je jedna od najjačih pored grada Zagreba, zajedno sa izučenim kvalitetnim ljudima koji donose kvalitetu u tu vatrogasnu zajednicu. Zainteresiranosti za prekvalifikaciju ima, ali nešto više o tome i podrobnije reći će nam naš današnji gost uživo, gospodin Stjepan Koški, tajnik Vatrogasne zajednice Osječko-baranjske županije i zapovjednik DVD-a Valpovo. Dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo, možete nam na samom početku reći kakva je zainteresiranost, koliko do sada ima prijavljenih za ovu prekvalifikaciju? Prije svega, Državna vatrogasna škola je ustrojstveni oblik Hrvatske vatrogasne zajednice, središnjeg državnog tijela za pitanja vatrogastva. Dakle, ona je po svojoj namjeni ustanova za osposobljavanje i obrazovanje odraslih osoba. Nastava se provodi redovito, dakle nije nekakvi seminari i tako. Nastava se provodi redovito, a do sad je oko 40 osoba prijavilo se imenom i prezimenom, mada ima daleko puno više upita, no još uvijek rok za predprijavu, jer ovo je predprijava, dakle nije ništa obvezujuće. Rok za predprijavu je do kraja ovog mjeseca. Pa se mi nadamo da će bar još jedno 10-ak ili 15-ak osoba se prijaviti. Inače, da bi se moglo uopće pokrenuti osposobljavanje, potrebno je najmanje 30 kandidata da bi moglo funkcionirati, da bi bilo verificirani polaznici. Koji su uvjeti zapravo prijave svih kandidata? Uvjeti su propisani Zakonom o vatrogastvu. Prvi i osnovni uvjet je da kandidat mora biti punoljetan. Zatim mora biti tjelesno sposoban, što dokazuje liječničkim uvjerenjem o sposobnosti, i mora imati završenu jednu od srednjih škola. Ako je to u pitanju trogodišnje obrazovanje u srednjim školama, redovnim, građanskim, i ovdje se traži da to budu škole tehničkog smjera. Dakle, škole tipa gimnazija, opće obrazovne škole i tako ne mogu, jer se moraju polagati diferencijalni predmeti, budući da je ovo škola koja i vatrogasna struka, u ostalom koja je puno vezana uz tehnički dio. Dakle, tehničke srednje škole, ako je u pitanju trogodišnje obrazovanje, oni se mogu prekvalificirati za zvanje KV vatrogasca, a ako je u pitanju zvanje vatrogasni tehničar, onda se mogu prekvalificirati, odnosno polaziti osposobljavanje osobe koje imaju četvrti stupanj srednje škole. Dakle, to su preduvjeti koji su obvezujući i tu nema nikakvih odstupanja. Sad, što se tiče ostalih uvjeta, oni su uglavnom vezani uz ono ko upućuje vatrogasce, odnosno kandidate na školovanje. Jer ovo je javna škola, dakle nije namijenjena isključivo osposobljavanju vatrogasaca, niti dobrovoljnim, niti profesionalnim, već može svako ko ispunjava ove uvjete prijaviti se za taj oblik osposobljavanja.
kažem, budući da ima velika potreba za osposobljavanje vatrogasnih kadrova u pravnim osobama prve i druge kategorije, koje zakonom o zaštiti od požara moraju imati stručne osobe koje će obavljati djelatnost zaštite od požara u toj pravnoj osobi. Dakle, tu su zainteresirani i oni, a također su zainteresirani pojedinci koji nisu inače u vatrogasnim strukturama, međutim, kroz tu prekvalifikaciju oni vide nekakvu mogućnost rješavanja svoje osobne egzistencije, budući da trgovačka društva i pravne osobe koje se bave zaštitarskom djelatnošću imaju i kategoriju takozvanih zaštitara vatrogasaca i onda te svoje zaposlenike iznajmljuju trećim osobama, tamo gdje to zakon naravno dozvoljava, kao vatrogasce, pa onda i osobe koje nemaju rješeno egzistenciju ili vide u tome nekako povoljnije rješenje svoje buduće egzistencije, onda stiču također to zvanje da bi mogli onda lakše se zaposliti. Svi koji prođu zapravo sve ove uvjete, čeka ih škola u Zagrebu, Rijeci ili Splitu vatrogasna. No evo, Osječko-baranjska županija ima jako dugu tradiciju vatrogastva. Također, baš zbog toga i zbog još nekih razloga, odlučili ste se zajednički otići u jedan veliki projekt, možemo to tako reći, otvorenje odjeljenja vatrogasne škole upravo u Osijeku. Vidjeli ste potrebu za time, zainteresiranosti ima, ali koji je prvotni povod tome bio? Pa prvotni povod je bio baš to, iskazana potreba koja sve više se povećava na ovom području. Dakle, u odnosu na prijašnje godine potreba, odnosno broj zainteresiranih raste, potrebe rastu, gospodarstvo se pomalo povećava, dakle i po toj osnovi raste broj zainteresiranih. Međutim, spomenuli ste evo da ima vanjska odjeljenja ili odjeli u Splitu i Rijeci, jer škola ima sjedište u Zagrebu i pokazalo se da je to korisno za ta područja. Budući da smo, evo mi, Slavonija, inače volimo reći uvijek na repu događanja, jednostavno zbog niza okolnosti gdje je samo broj zainteresiranih jedan od razloga, odlučili smo se jednostavno pokrenuti proceduru i tu smo dobili prije svega podršku kod glavnog vatrogasnog zapovjednika koji je inače taj koji po novom zakonu o vatrogastvu koji je donesen prošle godine je uglavnom onaj koji odlučuje o takvim stvarima i tu ima ona autonomiju odlučivanja. Dakle, on je podržao tu našu ideju budući da evo, ustrojavanjem takve škole će se riješiti ne samo obrazovanje vatrogasnih kadrova za potrebe vatrogasnih postrojbi, za potrebe gospodarstva, za potrebe drugih trgovačkih društava, nego će se i ta škola koristiti kao jedan prostor, odnosno institucija koja će vatrogascima biti mjesto gdje će oni usavršavati svoja znanja, prije svega ona koja su stekli prije već u školama. Dakle, tu će se obnavljati znanje, uvježbavati se praktične nekakve aktivnosti. A osim toga, škola će biti mjesto gdje će se provoditi specijalistička obuka vatrogasaca. Dobro. S obzirom da je vatrogastvo djelatnost koja je vezana uz sve druge grane gospodarstva, uz nekakve naučne discipline i tako dalje i ovisi o njima. Budući da svakodnevno se tehnologije mijenjaju, napreduju, novi materijali se svakodnevno osmišljaju, stvaraju, moraju nastaju. Moraju biti spremni. Tako je. Vatrogasci moraju biti, ići u korak sa time, jer u vatrogastvu je doslovno najvažnija stvar ono cjeloživotno obrazovanje i uvježbavanje. I teoretsko i praktično, budući da nove tehnologije zahtijevaju nove materijale, nove materijali donose nove opasnosti, a nove opasnosti mogu se rješavati sredstvima za gašenje koja su također nova. Dakle, i tu je jedan dio i ta škola bi sve onda to omogućila i to na način da sistematizira sve te aktivnosti. Mi provodimo takve aktivnosti, ali one nisu objedinjene, nisu sve na istom mjestu, nego provodi svaki zapovjednik područja
prema svojim mogućnostima, prema svojim uvjetima i on samo odabire šta će i kako će uvježbavati i koliko će osposobljavati. Ovdje bi mi to jednostavno podveli pod nekakve norme i bilo bi jedinstvena obuka koja bi daleko bila onda kvalitetnija za sve, a naročito za one koji će to morati primjenjivati. Lijepo, ali to će ujedno i smanjiti troškove zapravo svim kandidatima koji budu upisali, obzirom da su evo Osječani i ostali iz županije zapravo morali putovati u Zagreb, Split ili Rijeku. Naravno, u tom dijelu što se tiče boravka i smještaja, ti će se troškovi svesti na minimalne troškove. Budući da mislim da se iz najvećeg dijela županije može svakodnevno putovati na nastavu ili si to riješiti na nekakav drugčiji način. Inače, sama škola nije besplatna, nego se plaća. Cijene su trenutno od 6,5 do 9,5 tisuća, ovisi u kojoj lokaciji. Kakva će cijena kod nas biti, to još ne znamo, jer će to formirati vijeće škole. Dakle, škola ima svoje vijeće koje će odrediti. Onda u ovisnosti... Ali svakako će smanjiti troškove. Naravno. Troškove smještaja, prehrane i boravka će biti minimalizirani budući da se ne mora stanovati. Bilo je odavde sa našeg područja polaznika koji su išli i u Zagreb, i u Rijeku, i u Split i morali su onda koliko košta škola, otprilike toliko još platiti, ne znam, internat u Zagrebu ili platiti nekakav smještaj. A isto tako, evo, na sreću, vatrogasci su svagdje prijatelji, pa onda su rješavali to smještajem u domicilnim društvima i tako da bi smanjili te troškove, jer školovanje ipak košta novaca. Pogotovo za ljude koji se sami financiraju. Jasno. Oni moraju osigurati sebi sami sredstva. No, međutim, Županijska vatrogasna zajednica već duže vremensko razdoblje, dakle duži niz godina, financira iz zakonom propisanih sredstava usavršavanje obrazovanja vatrogasnih kadrova. I to na ovoj srednjoškolskoj razini na način da plati pola školarine kao pripomoć školovanju i na visokoškolskoj razini gdje se financiraju inženjeri specijalisti zaštite od požara. Isto tako sudjeluje i participira u njihove školarini, u ovisnosti koliko je moguće financijskih sredstava osigurati i koliko košta školarina na kojoj instituciji. Koliko će trajati škola, odnosno koliko traje u ovim ostalim odjeljenjima? Pretpostavljam da će po istim pravilima biti i to. S obzirom da je to škola sa pravom javnosti, dakle, ona je dio i jednog sustava Ministarstva prosvjete i obrazovanja i mora po njihovim. Škola se mora jednostavno odvijati i nastavni programi moraju biti osmišljeni tako da kako propisuju pedagoške norme, andragoške norme i sve druge norme koje se tiču takvog oblika obrazovanja. Dakle, škola će početi u rujnu. Trajaće negdje do svibnja. Traje 820 nastavnih sati koji su sadržani u 13 predmeta. To su mahom stručni predmeti, jednim dijelom tehnički, kao što su elektrotehnika, dvije kemije, strojarstvo sa tehničkim crtanjem i slično. To su dakle predmeti iz tehničkih škola, a ostalo su stručni vatrogasni predmeti kao što su ustroj zaštite od požara, odnosno pravna regulativa zaštite od požara, zatim sprave oprema, tehnička služba, vatrogasne vježbe, taktika, preventiva i sve ono što inače vatrogasci izučavaju u svojim redovnim osposobljavanjima i dobrovoljni profesionalni. Mi smo ranije pričali o prostoru o kojem se trenutno pregovara ili ste već ispregovarali, a gdje bi se zapravo dodatno specijalizirali za neke posebne intervencije. Koje su to zapravo posebne intervencije gdje se možda nije moglo izučiti negdje dalje? Mi smo u fazi pregovora. Dakle, Županijska vatrogasna zajednica je bila inicijator. Budući da smo mi Županijska vatrogasna zajednica koja ima oko 10.000 članova, a nema svoj vlastiti prostor, nego je podstanar u jednom neuvjetnom prostoru od 1,5 prostorijice. Jednostavno pokušali smo taj problem riješiti i tražeći
rješenje. Naišli smo na jedan prostor koji je nas, evo slobodno mogu reći, oduševio svojom veličinom, svojom lokacijom, sadržajem koji se nalazi na tom prostoru i svim drugim uvjetima. Naime, riječ je o bivšoj punionici plina na Brestu. Ljudi koji znaju to, znaju kako to izgleda. da ja sad ne elaboriram šta sve tamo ima. No, međutim, u fazi smo razgovora i pregovora sa vlasnikom koji bi taj prostor prodao, naravno. I to smo digli na državnu razinu. O tome je upoznat glavni vatrogasni zapovjednik. On je obišao taj prostor. On je također oduševljen sa potencijalima prostora. A isto tako on je izvijestio predsjednika vlade, gospodina Plenkovića, o tome. I naravno da to je jedan malo složeniji proces koji traje, ali za sad su sve pozitivne reakcije, pa se mi nadamo da ćemo to dobiti. No, imamo mi alternativnih rješenja. Ako to ne bude do početka ove školske godine, riješit ćemo to na drugi način. Dakle, prostori koji imaju odobrenje ministarstva prosvjete, dakle imaju tehničke uvjete, se mogu koristiti kao predavaonice, kao škole i mi u tom pravcu možemo sklopiti sa bilo kojom školom ugovor o nekakvom najmu ili korištenju i tako koji su zainteresirani, dakle da imamo prostor gdje će se odvijati teorijska nastava. Tamo gdje je potrebno odraditi praktičnu nastavu, to su naše vatrogasne postrojbe. Mi imamo postrojbe koje imaju uvjete što se tiče i oblika i forme građevine, sadržaja te građevine, tehničkih sredstava, opreme, vatrogasnih vozila, da se može održavati praktični dio nastave i to nije problem. Dakle, to može biti i u Našicama, i u Đakovu, i u Osijeku, i u Valpovu, i u Belom Manastiru, pa onda naravno da ćemo mi svi to dati besplatno, jer je to prije svega nama interes. A ovaj dio će naravno se morati nekako na tržišnim uvjetima temeljiti, onda će, kažem, to je evo ono prvo rješenje nužno dok se ne riješi. Mi se nadamo da će se ovo riješiti, budući da na tom prostoru ima stvarno uvjeta ne samo da bude jedna škola, nego bi tu trebala biti onda i županijska vatrogasna zajednica, imati svoje prostore, dakle administrativni dio. Sve bi bilo objedinjeno. Županijski vatrogasni operativni centar bi tu trebao biti. Zatim, škola bi bila u onom upravnom dijelu, dakle poslovnom dijelu građevina, a onaj drugi dio građevina, kao što su punionica, tu bi trebali biti specijalistički servisi koji bi za potrebe vatrogastva održavali vatrogasne izolacijske aparate za zaštitu organa, za disanje, dakle maske, boce, ventile. Održavali bi vatrogasnu opremu, pa čak eventualno i popravljali vatrogasna vozila po nekakvoj ne znam, osnovi, komercijalnoj, polukomercijalnoj, ne znam kakvoj. To je ono što želimo. Kako će to na kraju biti, to će odrediti vrijeme i druge okolnosti. No, međutim, tu bi onda u prostorima gdje je bila puniona, to bi bili prostori za specijalističke obuke. Naime, tamo se nalazi tri rezervara koji imaju velike zapremine u kojoj se nalazi ukapljeni tekući plin. Dva su podzemna, dva su nadzemna, jedan je podzemni. I tu bi se moglo izvoditi specijalistička obuka u gašenju takvih prostora. Inače, gašenje takvih plinskih rezervara je rizično i opasno u odnosu na druge požare strukturne kao što su građevine, stambene, tako to su daleko opasniji požari. Tu se također može vježbavati praktično gašenje prostora sa razlivenim zapaljivim tekućinama. Tu se nalazi također i jedan industrijski kolosijek, pa je to onda preduvjet koji će nam omogućiti da uvježbavamo vatrogasce u gašenju i spašavanju ljudi u željezničkom prometu. Dakle, ne samo vagone sa teretima raznih vrsta, počevo od tekućih, rasutih i svi kakve već se pojavljuju, do raznih tipova lokomotiva i putničkih vagona. Dakle, tu bi se moglo uvježbavati i u Hrvatskoj trenutno nema takav prostor.
Znači vi bi bili prvi koji bi bili... se specijalizirali baš onako tako pravo? Tako je. To bi bilo. Preko naše županije ide veliki broj željezničkih pruga. Mm-hmm. Isto tako, tu se može uvježbavati intervenciju u cestovnom prometu. Prostora ima dovoljno, pa čak ima prostora i za heliodrom. Svake godine se provodi obuka za vatrogasce koji odlaze na dislokacije u desantiranju s helikoptera. To se do sad radilo u sportskoj luci ovdje u Čepinu. Međutim, ovo je prostor koji zadovoljava nekakve zahtjeve i za takvu vrstu obuke. Dakle, pored toga, to je ono što već postoji kao infrastruktura. Da toga nema, morali bi uložiti znatna financijska sredstva da bi to ostvarili. Ovako možete iskoristiti potencijal. Tako, ovako već imamo potencijale koje možemo iskoristiti uz vrlo malo dotjerivanja. Što bi bilo zanemarivo u odnosu na postavljanje nekakvih novih prostora. Druga stvar, ovo ne bi bilo središte za obuku i vatrogasna škola samo za vatrogasce iz naše županije. Dakle, sve ove slavonske županije koje pripadaju istoku Hrvatske bi tu konzumirale te mogućnosti vatrogasne škole, a ima već naznaka interesa iz distrikta Brčko, iz Bosne, iz Vojvodine, pa čak i jednim dijelom iz Mađarske. Dakle, i da izvan granica Hrvatske. Da i oni se uključe. Mi sad već kao županijska vatrogasna zajednica smo partneri u jednom međudržavnom projektu regionalnom, koji je sa hrvatske strane nositelj Unikom Osijek, a tiče se ekološke zaštite i u kojem smo uspjeli dobiti sredstva od Europske unije za postavljanje jednog multidisciplinarnog poligona za uvježbavanje vatrogasaca u kretanju u zadimljenom i opasnom prostoru. To je takozvani kavez. U Hrvatskoj ima samo jedan u Zagrebu koji je još 1974. godine postavljen. Ovo je ono što ima na europskom tržištu zadnje i on treba biti isporučen za jedno 30 do 50 dana i treba krenuti montaža. Na ovom prostoru vatrogasne škole bi također bilo postavljena i takozvani objekti za vruće uvježbanje vatrogasaca. Što to znači? To znači da vatrogasci ne samo da vježbaju ono na prazno, što bi rekli, ili na suho. Dakle, samo postavljaju linije, organiziraju se i izvode radnje koje bi radili. Nego postoji takozvani simulator plamenih udara. Plameni udari su ono što vidite u akcionim filmovima kad onaj mačo tip sa podkošuljom dolazi ono sa jedne strane plamen, sa druge strane plamen. Mislim, to je fikcija sve, ali ovo je stvarnost. Dakle, postoji jedan kontejner u koji ima svoje ložište gdje se stvaraju temperature od 380 do 400 stupnjeva i vatrogasci ulaze unutra da bi odradili radnje koje se manifestiraju u stvarnim požarima. Dakle, te plamene udare, izboje visoke temperature, sekundarno paljanje pregrijanih plinova i sve to što se vatrogasci susreću na intervencijama se može ostvariti u takvom simulatoru. Dakle, full mogućnosti. Dakle, mogućnosti su takve, a ništa nije stvarnije i sličnije stvarnim događajima od tog simulatora. Da. On se trenutno nalazi u prostorima dobrovoljnog vatrogasnog društva u Našicama. I tamo od kontejnera je složena jedna takozvana požarna kuća u kojoj vatrogasci uvježbavaju kretanje kroz zatvorene prostore u slučaju požara. Dakle, vrši se zadimljenje, vrši se orijentacija u prostoru, kretanje, navikavanje, jer ništa ne može zamijeniti stvarnu sliku. Naravno. A ovo je najsličnija slika koju mogu vatrogasci doživjeti. E onda u sklopu toga bi bio i ovaj takozvani kavez. To je isto tako jedna konstrukcija koja se može kombinirati, mijenjati. Prepreke se postavljaju nekad vertikalne, nekad okomite. Dakle, nije jedna zatvorena konstrukcija, nego je ona mobilna, može se mijenjati tako da se ne može zapamtiti. Ide se tamo pa ovamo, nego se to mijenja, ovisi kako instruktori odrede i to je nezamjenjivo za praktično osposobljavanje vatrogasaca. Dakle, to će biti onda i tehnički, i stručno, i praktično svedeno u nekakve norme
I svi će imati mogućnost vatrogasci tu se osposobljavati prema svojim potrebama. Naravno da će oni koji imaju više takvih intervencija imati prednost, ali mogućnost će biti svima. Mm-hmm. Tako da, evo, to je ono što mi računamo, ako taj prostor dobijemo, da napravimo jedno regionalno središte koje će koristiti ne samo vatrogascima, nego će koristiti i civilnoj zaštiti, Gorskoj službi spašavanja, Crvenom križu, drugim žurnim mm-hmm. službama koje mm-hmm. postoje u ovoj državi, pa čak i na kraju planiramo i spašavanje sa dubina i visina i iz ruševina. Mm-hmm. To je također jedan od segmenata koji postaje aktuelan u zadnje vrijeme kod nas, evo, nažalost, zbog ovog potresa u Zagrebu. Međutim, timovi i vatrogasni i civilne zaštite i Gorske službe spašavanja su išli kad je bio potres u Italiji i kad je bili su veliki potresi mm-hmm. u našem okruženju, pa tako onda za takve slučajeve treba imati spremne timove, a to su onda potražni timovi i sa psima, takozvani K9 timovi, i timovi koji vatrogasci i druge službe imaju formirane za tehničko traganje i pronalaženje osoba u ruševinjama, spašavanje iz dubina, sa visina i sl. Dakle, ovo bi bilo jedno regionalno središte za obuku koje bi bilo primjer za ovaj dio Europe. Evo, ja se usuđujem reći, obišao sam tih vježbališta i po Austriji, po Njemačkoj i okolo po Mađarskoj, po Slovačkoj i nema baš nešto tako opsežno. Veliki plan koji će zasigurno donijeti jednu novu vrstu kvalitete u ove prostore, ne samo u ove prostore, nego diljem Hrvatske. Recite mi, gdje ste sad trenutno sa otvaranjem, odnosno u kojem ste trenutno postupku? Jeste li dobili potpis od Ministarstva obrazovanja? Potpis nismo dobili, ali to ne vodi Županijska vatrogasna zajednica, budući da je Državna vatrogasna škola ustrojstvena jedinica Hrvatske vatrogasne zajednice kao središnjeg državnog tijela za poslove vatrogastva, to će onda njihove stručne službe odraditi. Ali, evo, prethodni razgovori su obavljeni. Prema izjavama glavnog vatrogasnog zapovjednika neće biti zapreke oko toga, kažem, budući da stvarno je to prostor koji je za takve poslove idealan. Dakle, sigurno je da će se otvoriti u rujnu. Škola će se otvoriti u rujnu, bez obzira gdje, na kojoj lokaciji. Dakle, za prvo vrijeme će biti, ako ne bude ovo rješeno, bit će negdje u vatrogasnim prostorima ovaj praktični dio. Teoretski dio ćemo riješiti učionicu kako zahtjeva Ministarstvo prosvjete. Dakle, evo, to je što se tiče toga sigurno. Da. A ovo drugo, svesrdno se nadamo da ćemo uspjeti ovaj prostor, pa ako ne za ovu školsku godinu, onda za sljedeću godinu, bar da krene škola i da krene ove obuke koje mi već imamo, dakle simulator plamenih udara, orijentacija u prostoru, zatim taj poligon za uvježbavanje kretanja ili kavez, što će biti, što imamo, treba samo posložiti i početi koristiti. Evo, na meni je samo da i pozovem sve potencijalne kandidate da se prijave. Ima još vremena, ima još i mjesta, pretpostavljam. Da. Ja bih vas još nešto htjela pitati vezano za dodatno izučavanje vatrogasaca. Sad trenutno, dok mi ovdje sjedimo u Zlatnoj Gredi, ako je vrijeme dopustilo, vjerojatno i je, traje obuka za upravljanje dronom. Vatrogasci se stalno izučavaju, rekli ste to kako bi poradili na kvaliteti u radu. Što to točno donosi u vašoj toj zajednici? Što se tiče toga, evo, spomenuli ste i vi i ja sam spomenuo da vatrogasci moraju ići u korak sa svim napređenjima u raznim segmentima bilo koje tehnologije i nauke. Pa tako i evo, dronovi su postali naša svakodnevica. Jasno. Dakle, od toga da se djeca igraju s njim, pa do visoko sofisticiranih i skupih dronova koje koriste sustav domovinske sigurnosti. Dakle, sve one strukture koje su uključene u to. Pa ovo je jedan projekat koji provode Ministarstvo unutarnjih poslova, budući da evo, Županijska vatrogasna zajednica je
zahvaljujući određenim donacijama i nešto vlastitih sredstava, uspjela pribaviti 5 dronova koji su raspoređeni po lokacijama gdje smo procijenili, gdje je zapovjedništvo procijenilo da su oni korisni, da bi mogli onda pomoću njih konzumirati nekakve njihove ove kvalitete koje imaju za cilj unapređenje gašenja požara. Dakle, ti dronovi su opremljeni sa nekoliko vrsta kamera, prije svega infracrvenom, koja odmah pokazuje vrijeme, temperaturu koja je nastala u požaru. Zatim pokazuje i smjer vjetra, pokazuje vanjsku temperaturu prostora, izvan požarišta i neke druge stvari. I jednostavno, voditelj intervencije na takvim požarima, a riječ je o požarima otvorenog prostora, koji su kod nas bitni ovdje u prostoru Parka prirode Kopački rit, koji su nama bitni u prostoru šumovitog dijela županije, dakle područje Našica. Ja uvijek govorim ono bivše općine Našice, bivše općine Đakovo i tako, da ne nabrajam sad, to spadaju sve te općine. Uglavnom, ovaj šumoviti dio, taj jugozapadni, gdje je to bitno. Kod požara otvorenog prostora koji zahvate velike površine, problem je nadzora nad prostorom, nad događajem. Dron sve to rješava. Omogućuje, dakle, vam sliku u realnom vremenu. Vi točno vidite gdje su žarišta požara, dakle, prema veličini temperature. Gdje su žarišta, pokazuje smjer vjetra, pokazuje pravac kuda će kretat. Dakle, voditelj intervencije onda zna kako će pregrupirati snage, da li ima dovoljno snaga za okončanje intervencije, da li treba dizati druge snage, da li treba nekakve zahvate koji su mimo vatrogasnog posla, dakle dizati mehanizaciju nekakvu iz Hrvatskih šuma, komunalnih poduzeća ili nekoga trećega. Dakle, to dron sve istog trenutka pokazuje, a to onda znatno smanjuje intervencije, jer svaka intervencija u svakoj minuti stvara sve više štete, troškova i zahtjeva sve više snaga. Olakšava dron posao, ali ga i unaprijeđuje. Naravno. Recite nam, sezona je, nažalost, sezona požara i na moru. Šaljete vatrogasce redovito na more svake sezone. Koliko ste ih ove godine poslali, kada su otišli i na kraju krajeva kada se vraćaju? Pa prema planu zaštite od požara u vrijeme pojačanih opasnosti koji donosi Vlada Republike Hrvatske prema provedbenim propisima temeljem toga plana i prema zapovjedi glavnog vatrogasnog zapovjednika, mi već godinama šaljemo ljude na dislokaciju. Te dislokacije su imale različite forme. Dakle, od toga da se išlo na konkretna mjesta pa do priprave, pa do, čak i do toga da su međusobno postrojbe ovdje iz našeg područja uspostavljale veze i kontakte sa postrojbama na području obale. Tako da, evo, unazad nekoliko godina to je podvedeno pod zajednički način rada i ponašanja, tako da postoje redovne dislokacije gdje odlaze vatrogasci koji su prošli već spomenutu helikoptersku obuku za desantiranje u požarima i to su pripadnici javnih postrojbi. Ove naše postrojbe sa područja županije daju 4 čovjeka u smjeni. Dobro. I smjene traju 15 dana. Oni su stacionirani u bazi, u vatrogasnoj operativnoj bazi u Divuljama i odatle onda helikopterima se prebacuju u prostore gdje je potrebna intervencija. To je takozvana redovna dislokacija. Te dislokacije traju po 15 dana, tamo se nalazi jedno vozilo i svakih 15 dana 4 čovjeka odlazi na smjenu i budu tamo do sljedeće smjene. Vanredne dislokacije su dislokacije koje su potrebne i obavljaju se ako dođe do iznenadnih velikih požara, dakle do katastrofalnih požara. Unazad nekoliko godina bilo je takvih, pa je bilo
dislokacija i onda vatrogasci odatle, odavde iz našeg područja, odlaze na lice mjesta. Dakle, gdje je požar, isto tako po nalogu glavnog vatrogasnog zapovjednika. Mi smo stavili na raspolaganje, dakle imamo imenom i prezimenom, 87 vatrogasaca i 18 vozila koji su spremni po onom mobilizacijskom modelu, dakle uzbunjivanja i žurnog odlaska, koji su spremni otići prema nekakvoj potrebi. Naravno da nikad neće biti da treba svih 80, ali neće ni oni svi u istom momentu biti i u mogućnosti otići. Naravno. Tako da imamo dovoljan broj, ako ustreba za takve potrebe, da ih dignemo i da ih uputimo dolje na obalu i druge dijelove Hrvatske. Nije sporno, može se desiti svagdje. Spremni su. Hvala vam puno, gospodine Koški, na sudjelovanju u emisiji. Želim vam svu sreću evo, sa otvaranjem odjeljenja. Nadam se da se vidimo na otvorenju. Pa ja se nadam. Mislim da vatrogasci koji budu konzumirali te mogućnosti će biti svi sretni i zadovoljni, bez obzira što to zahtjeva puno napora, naročito i tjelesnih i umnih i sve, ali i mi koji smo čelnici ove županijske zajednice, bit ćemo sretni jer je to posao koji se ne radi svako godine ili tako često. To je posao koji se jednom radi u životu i to će biti onda kruna evo našega rada u županijskoj vatrogasnoj zajednici koji nije tako kratak, pa onda naravno. Mislim da će unaprijediti, bit će od koristi svima, to je neosporno, a da će dati dobre rezultate prije svega na tome što ćemo povećati razinu sigurnosti građana. Zbog toga mi postojimo. Nama je jedini naravno. Cilj osigurati građanima sigurnost od požara i drugih ugroza. Dakle, time ćemo to postići. I naravno da će to onda i mlade ljude više privući. To sam htjela reći, sigurno će biti i veća zainteresiranost. Biće sigurno, budući da evo, vatrogasci koji završe školu, oni se zapošljavaju recimo u javnim postrojbama i to je njihov način produženja ovih postojanja postrojbi. Međutim, dobrovoljni vatrogasci, oni osiguravaju svoj opstanak, dakle produženje svoje aktivnosti isključivo kod rada sa mladima, sa djecom, sa podmlatkom mladeži, jer vrlo malo odraslih osoba dolazi. Ima i toga, ali vrlo malo. Međutim, sve kreće od djece, od onoga sedmogodišnjeg djeteta koje prvo može se upisati u vatrogasni podmladak i djecu, pa do ovoga onda nakon 18 godina kad može ići na intervencije. Dakle, tu je velika naravno fluktuacija osoba. Međutim, jedna generacija od 10, 12, 15 članova ostane uvijek 3-4. I tako da, evo, na području naše županije ja moram reći da smo povećali starosnu, odnosno smanjili, točnije rečeno, starosnu strukturu, da mi imamo negdje oko 60% mladih do 35 godina u operativnom dijelu. A to nije slučaj u nekim drugim područjima. Lijepo. Želim vam svu sreću i hvala vam još jednom na gostovanju. Hvala lijepo. Evo, lijep pozdrav svim vatrogascima. S područja županije i cijele Hrvatske. Tako je, s područja županije i cijele Hrvatske. I svima onima koji prate naravno. Naš program. Hvala vam puno. Molim. Nakon čekića u prvim mjesecima izbijanja pandemije uslijedio je ples s virusom. Upravo tako su članovi Nacionalnog stožera civilne zaštite opisali trenutnu strategiju u borbi protiv koronavirusa. Pa iako tvrde kako neće biti karantene, ipak su donesene neke nove mjere, a uključuju obvezu nošenja maski kako u javnom prijevozu, tako u trgovinama i zdravstvenim ustanovama. Nameće se stoga pitanje ima li Hrvatska dovoljno maski. Prilog je to od Mladena Kovačića. Nose ih zaposlenici, ali nose ih i pacijenti i kupci. Maske su od ovoga tjedna svakodnevica u Hrvatskoj, a da su postale i nešto ranije, možda ne bismo svjedočili ponovnom razbuktavanju pandemije koronavirusa. No vremena za plakanje nema, a tek malo je više vremena za prilagodbu na novo normalno.
Moram reći da se građani pridržavaju uputa i građani su disciplinirani i ulaze u ljekarne s maskama. Isto tako Hrvatska ljekarnička komora je propisala da svi zaposlenici koji rade u ljekarnama za vrijeme radnog vremena su u obvezi nositi zaštitne maske. Preporuka je stožera maske mijenjati svaka 3 sata, pa se nameće pitanje ima li ih u Hrvatskoj dovoljno. Kako nam tvrde iz ljekarni Osječko-baranjske županije, bez obzira na povećanu potražnju u posljednja 2 dana, nestašice ne bi smjelo biti. Zahvaljujući domaćoj proizvodnji koja se aktivirala zadnjih mjesec dana, opskrba maski u ljekarnama Osječko-baranjske županije je više nego uredna. Hoćemo reći da imamo zalihe za 30 dana prema našim procjenama, a u svakom trenutku možemo naručiti dostatan broj kirurških maski da zadovoljimo sve potrebe žitelja Osječko-baranjske županije. Jer samo u Osijeku već postoje 2 tvrtke koje imaju kapacitete za proizvodnju nekoliko tisuća komada dnevno. Slična je situacija i s ostalim zaštitnim sredstvima. I tu se situacija normalizirala, tako da evo, zahvaljujući našem domaćem proizvođaču Saponi, mi smo opskrbljeni sa dovoljnom količinom dezinficijensa da imamo zalihe skoro za 60 dana, što je optimum zaliha u ljekarništvu. Inače, ostale zalihe lijekova su od 45 do 60 dana i nemamo problema, niti imamo više ograničenja onih koji smo imali za vrijeme COVID-a, da se samo 2 proizvoda mogu kupiti, da se ne bi stvorila nestašica lijekova. Što se tiče samih lijekova, opskrba ide redovito. Osjeti se to i u ljekarnama u kojima ipak nije tolika navala kao na početku pandemije. No striktno poštivanje uputa stožera podrazumijeva i određene financijske izdatke, jer ove kirurške maske kratkog su roka trajanja. Što se tiče cijene maske, one prema najavama, one bi trebale ići dolje obzirom na sad dostupnu i količinu i proizvodnju zaštitnih maski, tako da trenutno nam je cijena 4,80 kune po komadu, što je više nego dobro, jedna od najmanjih cijena u Republici Hrvatskoj. I za kraj, molba upućena svima onima koji će svakodnevno posjećivati ne samo trgovine, bolnice i domove zdravlja, već i ljekarne. Nosite masku, jer u protivnom... Preporuka Hrvatske ljekarničke komore je da se takvim pacijentima izađe u susret, da ih se zamoli da sačekaju na ulazu i da će ih se poslužiti, ali to neće biti pravilo, jer jednostavno morat ćemo, ako se ljudi ne budu pridržavali, morat ćemo reagirati sukladno napucima nacionalnog i regionalnog stožera civilne zaštite. Što znači takvim ljudima ne izdavati robu? Jednostavno takvim ljudima ne dopustiti ulazak u objekt, nakon inzistiranja onda zvati nadležne službe koje će reagirati. Kako se s malo novaca, ali puno nesebičnog angažmana mogu rješavati neki praktični problemi u nastavi, pokazali su u osječkim vrtićima. Dio sredstava za redovno održavanje uložili su u nabavku materijala i zajedničkim snagama zajedno sa domarima tijekom zime izradili više od 300 komarnika. Prije nekog vremena su i montirani, te sada svaka vrtićka skupina ima po najmanje barem 2 komarnika. Na taj način omogućeno prirodno prozračivanje prostorija, što naravno ne isključuje i nabavku klime. Prilog je to Karmele Bebek. Primjer kako male stvari od praktičnog i svakodnevnog značaja mijenjaju kvalitetu usluge. Ovdje u osječkim vrtićima radite neprekidno na njezinu podizanju. Komarnici su primjer toga. Da, evo, ovo je samo jedna od malih stvari koje smo napravili da bi poboljšali kvalitetu boravka naše djece u dječjem vrtiću Osijek, s obzirom da na dugogodišnju tradiciju pojave komaraca u ovom gradu, a posebice je to bilo izraženo prošle godine. Mi smo u dogovoru sa našim majstorima ovu zimu proveli izrađujući komarnike kako bi omogućili svakoj odgojnoj skupini izradu 2 do 3 nova komarnika kako bi djeca u ovim vrućim danima mogli boraviti u sobi, a uz provjetravanje bez ulaženja tih napasti u samu sobu. U konačnici ste pokazali kako se dobrom kombinatorikom može relativno povoljno izaći iz priče.
Pa da, sami kupovni komarnici su bili dosta skupi, međutim mi u našem sustavu imamo naših 8 majstora koji su preraspodijelili sva tekuće održavanje vrtića i dio svoje energije uložili u izradu samih komarnika. To se događalo tijekom nekoliko mjeseci zimskih, da bi evo sa dolaskom toplijeg vremena komarnici bili spremni i postavljeni na vrtiće, dječjeg vrtića Osijeka. Zato što će sve vaše ustanove ovog ljeta raditi? Pa između ostalog i zbog toga, međutim sama ideja komarnika nastala je i prije nego smo znali o radu svih vrtića, s obzirom da se komarci pojavljuju već u 5. mjesecu, tako da nam je bilo nekako važno i tu djecu koja su i prije tog ljetnog rada prisutna u našem vrtiću zaštititi od uboda. Ovo ste izveli na ovaj način, domišljatošću, ispretnošću i angažmanom djelatnika. Što bi bilo idealno rješenje u nekoj perspektivi? Idealno bi bilo da se postavi još veći broj komarnika po sobama. Znači, nedostaje nam još pokoj komadu u samim dvoranama gdje djeca borave preko ljeta i spavaju, s obzirom da su tamo veći kvadrati pa je i ugodnije. Možda još pokoj komarnik na nekom trećem, četvrtom prozoru zbog boljeg provjetravanja i to bi bilo to što se tiče priče sa komarcima. Nažalost, i ovi objekti meta su vandala. Ni komarnike niste htjeli ranije postavljati baš zato da se ne izložite evo mogućnošću možda krađe nekakvih kidanja i slično. Vidimo da objekti vrtića izgledaju, kako se boriti protiv kriminala, tako rekući. Da, pa nažalost evo stalno borimo bitku s tim. Najveća šteta koja je napravljena, osim ove estetske poput grafita koje vidite ovdje, je uništavanje klima uređaja. Znači, bez obzira koji broj jedinica se postavi, te jedinice budu u vrlo kratkom vremenu uništene, tako da osim redovnog popravaka, redovnih servisa, moramo uložiti znatna sredstva i vrijeme da se uopće vrate jedinice koje bi normalno funkcionirale da vandala nije bilo. Povremenim policijskim nadzorima stvar se može donekle riješiti, ali na 30 objekata je vrlo teško održavati nekakav red, s obzirom da je veliki broj takvih slučajeva gdje se uništava imovina bez poznatog razloga. Bez poznatog razloga, a s kojim metodama? Jesu li metode poznate kojima se izživljavaju recimo na tako toj tehničkoj opremi koja je usput budi rečeno skupa? Pa da, budu razlupane vanjske jedinice klima uređaja, budu pošarani zidovi, budu potrgani drveni dijelovi vanjskih igrala na kojima djeca provode vrijeme. Vatru koriste? Koristi se vatra, da ne govorimo smeću, raznim bocama i popratnim sadržajima koji se ostavljaju u dječjem vrtiću, tako da ima svega. Je li potencijalno rješenje, inicijativa da se ide s video nadzorom nad svim objektima? Pa to je čak u nekom trenutku i bilo je zastupljeno, međutim to u konačnici nismo imali pozitivne rezultate. Mislim da je tu stvar samo dobre suradnje sa zajednicom i uspostave nekakve komunikacije, ali to je neka priča koja nadilazi u okviru dječjeg vrtića, ali ukoliko se netko bude zainteresirao za tu temu, ja sam voljna surađivati sa strane dječjeg vrtića, znači da se promijeni opća kultura kvartova i naselja u kojima vrtići borave, povezivanje ljudi koji žive unutra, koji nanose štetu i oni kojima se štete nanosi, stvaranje određenih zajednica u kojima bi se uz komunikaciju, suradnju osvijestili svi koliko je važno očuvati mjesto u kojem stanujemo. A umjesto suvremenih strojeva u Petrevcima se žito žanje ručno, a umjesto buke kombajna iz središta sela ori se pjesma i širi se miris ukusnih slavonskih jela. Riječ je zapravo i naravno o jednom prikazu starinske žetve u okviru manifestacije Petrjevačke žetvene svečanosti. Ova manifestacija nastala je još 1994. godine s ciljem da starije podsjeti na djetinjstvo, a mladima da prikaže kako su u prošlosti radili njihovi bake i djedovi. Prilog Tihomira Novaka. Pjesmom u njivu, tako se nekada išlo u žetvu. Kad se stiglo u polje, trebalo je pripremiti alat, jer inače nema dobre žetve.
i dok jedni kose žito, drugi snopovlje vežu sa užadi. A nekada, eto, kako se to danas radilo, tako je to bilo i prije. Ovoga, dobar kosac je htio pokositi jutro dana. Onda kad recimo istera otkos, onda natrag veže. Onda kad bude gotovo, onda se ovoga slaže u naranke. I onda to stoji par dana u narancima, onda se vozi kuć, slaže u kamaru i onda dolazi vršalica i vrši se. Jeste mogla žetva obaviti sama ili ste morali zvati susjede u pomoć? Pa to je većinom bilo ovoga, rodbina jedni drugima su išli, a bilo je ljudi koji su uzimali, to se zvalo u ris pa su kosili, on uzme i pokosi i to je bilo njegovo, recimo dobije 100 kila žita po jutru i tako. Trebalo je u polju i predahnuti od teškoga rada i okrijepiti se vodom, rakijom i domaćim slavonskim specijalitetima. Pripremili smo kobasice, ima kruha koje smo... Mama stara je priredila, sajka sam uzima zasluge. Ja sam njena snaha pa moram nju slušati. Čvaraka, kruh smo sami mjesili, onda ima evo slanine pečene, krastavaca, svašta pomalo. Manifestacija Petrijevačke žetvene svečanosti nastala je još 1994. godine s ciljem očuvanja prošlosti te temelja identiteta Slavonaca koji su oduvijek bili vrijedni i imaju danas bogatu tradiciju kojom se mogu podičiti. Da se ipak prikaže prikaz kositbe, odnosno žetve, kako je to nekad bilo u Petrijevcima i ono što smo zamislili to ćemo i ostvariti. Koliko je to pripreme bilo prije nego što se išlo u samu žetvu, odnosno kositbu, je ona. Na taj način oni to zorno prikazuju ovim našim prikazom danas, tako da svi oni koji vole tradiciju, koji vole se podsjetiti na, rekao bi, mlade dane, to mogu, ali ujedno evo i svim novim generacijama da vide kako je to nekad teško bilo u žetvi, a ne sad sa kombajnima koji to prelete na brzinu i žetva bude završena. Petrijevačke žetvene svečanosti tradicionalno se održavaju drugog vikenda mjeseca srpnja pred kraj žetvenih poslova, a manifestacija je tijekom svih godina postala ponos i jedna od prepoznatljivosti općine Petrijevci. Se održao zanimljivi istraživački kamp i to u okviru projekta Zelene staze Dunava i Drave. 60 mališana okupilo se u kampu kojeg su sami postavili, a obišli su i ekološko-edukativnu stazu Bistrinci gdje su naučili brojna pravila prirode, a na brojnim prijašnjim radionicama mogli su saznati sve o recikliranju te načinima smanjivanja otpada. Prilog opet Tihomira Novaka. Okupiti 60 djece da uče o prirodi i recikliranju usred ljeta. I to je moguće kada je riječ o istraživačkom kampu u Belišću na kojemu su djeca već prvi dan savladala velike lekcije. Naučila sam dosta o očuvanju prirodi i naučila sam neke stvari, evo na primjer vrećica od čipsu koje ide otpad i te stvari. Odlično. Ajde mi ti sad reci ovo vrećicu od čipsa. Jel to trebamo kad šetamo recimo u prirodi, jel to dobro ovako baciti samo u travu? Ne, bolje bi bilo da bacimo u određenu kantu i da ne zagađujemo okoliš, da životinjama bude dobro. Naučila sam kako reciklirati pravilno otpad, razlikovati mnoge biljke. A što znači evo reciklirati otpad? Jel to znači ono kad imamo i staklo i plastiku pa sve to stavimo u istu posudu ili to treba drugačije? Ne, ima ih različitih, ima za papir posuda, za staklo, bio otpad i baterije. Ove djevojčice primjer su savjesnog ekopromišljanja svima nama. Osim pravila o smanjenju otpada u kućanstvu, polaznici kampa stekli su i posve nova iskustva na ekološko-edukativnoj stazi Bistrinci. U kampu smo se prvo pripremali za hodanje i onda smo spasili jednu pticu. I kako je bilo evo spasiti tu jednu pticu? Lijepo. Što ste sve radili da bi spasili život? Pa bila je zapetljana u neku žicu. I onda ste vi otpetljali na taj način i spasili život? Da. A recimo, je li zanimljivo ovako u prirodi? Je li bilo naporno? Sad ste više od 2,5 km hodali po suncu, je li bilo teško? Da. Je li bilo zanimljivo? Da, isto. Naučio sam kako paliti vatru, prepoznati vrste neke životinja i biljaka. Naučio sam kako se orijentirati u prirodi. Onda naučio sam
Je li bilo zanimljivo? Je, bilo jako zanimljivo. Pa imali su prilike puno toga. Recimo, između ostalog orijentacije u prirodi, znači upotreba karte, odnosno upotreba kompasa, način kako izraditi kompas. Mogli su vidjeti poučnu stazu, znači dijelove staze gdje su vidjeli vrste drveća, recimo između ostaloga drenak, gdje su mogli vidjeti glog i tako dalje. Čak smo imali prilike s pasilim saživjeti jednoj maloj ptičici, jer smo jučer baš imali neku temu, razgovor plastika i bacanje nered, nečistoće na terenu i tako u prirodi, pa smo sad uvijek imali točno baš pravi primjerak kako ribolovci sa svojim silkom naprave veliku štetu. Znači, bacili su silku u žbunje, ptičica se zalijepila za taj silk i nije mogla izletiti. Da je mi nismo našli, uginula bili bi neko pojeo. Istraživački kamp u Belišću djeci omogućio razvoj komunikacijskih vještina uz uvažavanje različitosti, te im je ponudio posve novi doživljaj prirode, a održan je u okviru projekta Zelene staze Dunava i Drave. Projekt zapravo je provedbi još od 2017. godine i treba da završi 30.9.2020. godine. Do sad smo u gradu Belišću izgradio se hostel, uskoro će biti i opremljen. Uredilo se odmorište Drava na kojem je sad trenutno postavljen kamp, te se uredila ekološko-edukativna staza Bistrinci. Kod nas u općini Erdut također smo uredili ekološko-edukativnu stazu Porić koja je 12 km duga, te smo prije dva tjedna isto imali kamp i kod nas u Aljmašu. U nastavku kampa djecu je još čekala radionica vožnje kajakom i kanuom, dok će sutrašnji zadnji dio kampa imati i volontersku akciju čišćenja divljeg odlagališta otpada. I to bi bilo to, dragi gledatelji. Došli smo do kraja emisije. Budite odgovorni, čuvajte sebe i druge. Vidimo se i idući ponedjeljak. Ostanite uz program Osječke televizije. Lijep pozdrav!